Međunarodni sud odbacio obje tužbe. Srbija nije kriva za genocid. Zimska služba spremna za najavljene obilne padaline. Zaprešić se priključuje humanitarnoj akciji prikupljanja knjiga za osnovnu školu u Gunji. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Međunarodni sud pravde odbacio je hrvatsku i srpsku tužbu za počinjen genocid tijekom Domovinskog rata. Srpska protutužba odbačena je jednoglasno, a Hrvatska s 15 glasova za i 2 protiv. Prema odluci suda, nad Hrvatima su počinjeni brojni zločini, no bez genocidne namjere, pa se hrvatska tužba protiv Srbije odbacuje. Slično je odbačena i srpska protutužba. Dakle, u Oluji i nakon nje bilo je zločina i zlostavljanja, ali ne i genocida. Reakcije su raznolike. Dio ljudi smatra da je tužba bila nepotrebna, dok se drugi zgražaju nad presudom. Poslušajte što kažu Zaprešćani. Tužno i žalosno. Kada vam drugo veli? Mislim, nije u redu. Da smo bili pametni s jedne i s druge strane, nismo ih trebali ni podnositi. Samo je nas to jako, jako puno koštalo i evo, otišli su novci ovako bez veze. To se moglo i očekivati da će tako biti. Pa to je bilo i očekivati. Loše smo tužili. Loša tužba. Zašto? Pa nedorečeno, prekasno. Samo to. Ne znam da kad je podnešeno, prekasno je podnešeno u svakom slučaju. Loše. To je još gori. To je još gori, ako nije kriva. To toliko je to, šta drugo rekao. Nemam, bez komentara. Što kažete na to da smo ovoliko dugo čekali ovu presudu? Pa, to znači da se ne radi posao kak treba. To je samo dogovlačenje na kraju, da budemo mi ravnopravni, to nije. Neću to komentirati. Pa nisu Srbi sami pobjegli, nismo ih mi napali, oni su dole prešli. Kad smo podizali tužbu, znali smo da mu izgubili. Sve mi je bilo jasno, ali 30 milijuna je prešlo vjetar, hvala vam. A snijeg kojeg smo prema prognozama trebali očekivati tek sutra, grad je zabijelio već danas popodne. No to je tek uvod u obilni snježni pokrivač, koji bi do vikenda moglo biti više od 40 cm. To ne brine Zaprešićku zimsku službu, koja je spremna za prvi ovogodišnji snijeg. Na Zaprešićem se danas pojavio neobičan prizor. Iako nenajavljen, snijeg je u popodnevnim satima počeo padati, no istodobno je sjalo i sunce. Prognostičari najavljuju obilne padaline već od sutra. Temperature će se kretati oko nule, što će stvoriti idealne uvjete za snježni pokrivač, kojeg bi u Zagrebu i okolici moglo biti i do 40 cm. I Zaprešićke zimske službe tvrde da straha nema, jer su sve ekipe spremne za prvi ovogodišnji snijeg. Je istina najavljio tokom drugog tjedna da bi moglo pasti čak i do 20-30 cm snijega. Svih 13 ekipa naših su spremne, u tom sastavu su 7 kamiona, 4 traktora sa ralicama i 2 kombinirke. Tako je do sada potrošeno 110 tona soli, a u spremnicima je preostalo još 130 tona. No hoće li se sol sipati prije, za vrijeme ili poslije padalina, odlučuje dežurni djelatnik zimske službe. Ne ovisi nekako pisano pravilo da kad se mora izaći, mora se pratiti temperatura, vidjeti kakve su oborine, šta se najavljuje i onda u datom trenutku se izlazi van. Dakle, ne postoji nekako pisano pravilo kad bi vi mogli reći, sad se izlazi, sad se ne izlazi. Zimska služba brine se za 120 km prometnica i 53 tisuće kvadrata javnih površina na Zaprešićkom području. U njihov dio posla ne spada čišćenje prilaza zgrada i kuća, pa apeliraju da građani taj dio posla obave sami. Nakon što mi počistimo, da i ljudi počiste ispred svojih dijelova, da bi to bilo jedno veliko, čisto, lijepo mjesto. Podsjećamo da su kazne za neočišćen snijeg i led od 500 do 2500 kuna, dok će pravne osobe, tvrtke i kafići izdvojiti od 1000 do čak 10.000 kuna. Prema aktualnim podacima Državnog hidrometeorološkog zavoda, snijeg bi trebao padati sve do nedjelje, pa se na vrijeme pobrinite za svu potrebnu zimsku opremu. I pred sam kraj malo vedrija tema. Grad Zaprešić podržava humanitarnu akciju Vratimo knjige poplavljenoj knjižnici Gunje. Bijeli šator na staroj šetnici bit će pun knjiga koje možete kupiti ili pokloniti svoje sve do 16. veljače, kako bi učenici osnovne škole u Gunji ponovno imali knjige u školskoj knjižnici. Humanitarna akcija ideja je udruge Prošlost rata za budućnost mira, a zamislili su je kao male lokalne interlibere, na kojima će građani po simboličnim cijenama kupiti knjige raznih izdavača, ali i donirati svoje. Sve knjige i donacije bit će poslane u Gunju. Da bi vratili školskoj
osnovnoj školi u Gunji koja ima puno, puno preko 2000 učenika, a ovaj zove se Antuna i Stjepana Radića škola. Akcija je krenula početkom 11. mjeseca u Zagrebu, a udruga je obišla sve veće gradove u Hrvatskoj. Zaprešić je jedna od posljednjih postaja, a kraj akcije očekuje se oko Uskrsa, kada će učenici iz Gunje konačno moći posuditi knjige u školskoj knjižnici. Obišli smo ovdje na koncu sa, evo, zatekli smo i došli smo u naš Zaprešić koji je ovdje. Isto tako, 10 dana će tu ljudi biti. Ako nemaju doma knjige, mogu ovdje kupiti od izdavača koji daju po 5, po 10 kuna, da bi se ta dječica, da ne mora ići toliko kilometra za najbezazleniju stvar, a da izvrše, da bi lektiru imali kod kuće. Gospođa Josipa Štos oduševljena je ovakvom akcijom, a pronašla je i knjigu za sebe. Nešto prekrasno, bolje nisu mogli izmisliti. Nek ljudi čitaju, samo da nema cijene, da se to ipak nekak poklanja ili po kakvih simboličnu cijenu, kakvih 10 kuna. Rekli ste, naći ćete nešto i za sebe? Da, pa već sam tamo našla, ali rekla mi je da će dobiti baš obiljkama. A Josipa Štos bit će samo jedna od brojnih građana koji će se priključiti ovoj akciji, uvjereni su voditelji udruge. Do sada je prikupljeno 1200 novih i kvalitetnih knjiga, a isto toliko novih naslova očekuje se do kraja akcije. Knjiga stvarno nedostaje. Svaka knjiga je dragocjena. I ovdje ste još, dakle, 15 dana? Upravo tako, ovdje smo do 16. i gotovo smo sigurni da će i vaši sugrađani prepoznati ovu akciju, da će doći vidjeti, kupiti, pokloniti, prošetati ovim našim šatorom. Dakle, ako i vi želite učiniti dobro djelo, imate vremena do 16. veljače, a članovi udruge poručuju da su najpotrebniji lektirni naslovi. Policija bilježi samo jedan događaj i to nalet automobila na divljač. Poslušajte izvješće. Dakle, jučerašnjeg dana 2. veljače na području policijske postaje Zaprešić možemo izdvojiti jednu prometnu nesreću s materijalnom štetom u mjestu Zaprešić. Oko 19.50 sati, ulica Bana Josipa Jelačića kod naselja Veliki Vrh, došlo do naleta autobusa na divljač divlju svinju, koja se nakon kontakta s vozilom udaljila u šumu u nepoznatom smjeru. Očevidno redne prometne nesreće obavili su policijski službenici ove postaje. Sačinjena je službena zabilješka, ozbiljnih osoba nije bilo. Dakle, to je sve što se možemo izdvojiti za jučerašnji dan na području policijske postaje Zaprešić. U srijedu vas očekuje 8. po redu demo festival u Zaprešiću. Na prvoj polufinalnoj večeri nastupit će 5 bendova iz svih dijelova Hrvatske, a upad je besplatan. Sljedeća polufinalna večer je 11. veljače. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednih vijesti. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav do sutra.